Dobrodošli u jubilarnu 200. emisiju Školska liga. Bili smo u Opatiji gdje je organizaciji Karate kluba Opatija u sportskoj dvorani Marino Cvetković održan 18. međunarodni karate turnir Opatija Cup. Na turniru se okupilo 430 natjecatelja iz 52 kluba i 4 države Italije, Slovenije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske koji su se natjecali u katama i borbama. Prije sportskih tema upoznajemo grad Opatiju kroz riječi dogradonačelnika gospodina Fernanda Kirigina. Grad Opatija je prva dama turizma u Hrvatskoj, a i u Europi je među prve tri destinacije u kojoj se turizam počeo događati, destinacije u koje su turisti počeli dolaziti. Znači, daleke 1844. godine, to je ta godina od kada mi brojimo te turističke dane, to je godina početka izgradnje Vile Anđeline, vile koja se nalazi u našem središnjem parku, parku Anđelina. I od tog datuma, evo, prošlo je gotovo 173 godine, se počeo razvijati turizam u Opatiji. Značajni iskoraci nastali su recimo od 1880. do početka Prvog svjetskog rata, kad je izgrađeno gotovo 80% današnjeg grada. Gradilo se za vrijeme Austro-Ugarske monarhije, Južne željeznice kao tadašnja jaka tvrtka investirali su strašno puno u Opatiju, tako da imamo 1884. izgradnju prvog hotela, hotela Kvarner, i nakon toga ide hotel Imperial, današnji Imperial, 1885. i priča seže do današnjeg dana. Nažalost, početkom Prvog svjetskog rata imamo dosta neizrealiziranih projekata, čak smo imali priliku i jednu izložbu ugostiti takvog tipa, gdje se vidi da je Opatija morala biti još dosta izgrađena, međutim, rat je to spriječio. Zato se mi trudimo da danas, upravo mi budemo ti koji ćemo dalje graditi Opatiju, gradimo ju, a moramo ju dati i dodatnog sadržaja da ona bude interesantna za turiste i ono što je nama najvažnije za građane ovoga grada. Turizam u Opatiji je jako razvijen i puno se ulaže u njega, ali također i u sport koji je više na značaju dobio nakon izgradnje sportske dvorane Marino Cvetković. Jedna prelomna točka što se tiče sporta desila se 2013. godine kad smo izgradili sportsku dvoranu u kojoj se danas nalazimo. To je, mi ju slobodno možemo nazvati, opatijska ljepotica. Svi koji dođu u nju kažu da je super funkcionalna i ono što je jako bitno, jako lijepo. Opatija je planirala izgradnju sportske dvorane punih 40 godina. Mi kao vlast smo se odvažili, uspjeli smo napraviti i imamo danas zdanje u kojem možemo ugostiti ne samo sportske, nego i ostale manifestacije. Ona ima multifunkcionalni karakter i to se pokazuje. Od koncerata do svih mogućih događaja na kojima radimo. I u tome smo uspjeli. Određene manifestacije, kao i ova današnja međunarodni karate turnir Opatija Cup 2017. godine, ima konstantni rast u broju klubova i u broju učesnika, što je za nas jako bitno da se to prepoznaju sportaši, a da ne govorimo o ostalim manifestacijama koje niti ne možemo sve ugostiti koliko interesa ima. Zato radimo kulturno-turistički centar koji će za nepunih mjesec dana biti otvoren u našem gradu i koji će moći ugostiti i dodatne manifestacije. Cilj nam je vratiti manifestacije u grad, na tome se intenzivno radi i mislim da ćemo u tome i uspjeti. Opatija je vodeće turističko mjesto u Republici Hrvatskoj za odmor, organizaciju kongresa, seminara i savjetovanja. Smještena je podno planine i parka prirode Učka, pruža izvrstan odabir za odmor ljeti i zimi. Predivna priroda, parkovi, stare austro-ugarske vile, šetališta i plaže već 160 godina privlače turiste iz Europe i svijeta. Pa Opatija je koljevka hrvatskog turizma i već više od 170 godina gosti ovdje dolaze kako bi se opustili i uživali u blagodatima blage klime. Posebno mogu uživati u našim šetnicama, poznatom lungomaru,
šetalište u Franje Josipa koje se proteže na 10 km obale od Voloska do Lovrana, zatim našim parkovima uređenima te u arhitekturi koja potječe iz kraja 19. stoljeća u doba kada je Opatija razvijena kao zimsko lječilište. Imate jedan od najstarijih ili najstarijih hrvatskih muzeja turizma? Tako je, ne najstariji, jedini muzej u Hrvatskoj koji se bavi poviješću turizma. To je znači, državna institucija koja prikuplja sve podatke i činjenice o razvoju turizma kako u Opatiji, tako i u cijeloj Hrvatskoj. Muzej se nalazi u Vili Angelini i u Švicarskoj kući. To su dva objekta koji se koriste za postave muzeja. U Švicarskoj kući se nalazi stalna postava turističkog razvoja Opatije, dok u Vili Angelini se svake godine organiziraju zasebne izložbe na turističku tematiku, pa smo tako imali povijest kupanja, odnosno kupanja u moru, kupališta, zatim termi. Hotel Kvarner je izgrađen 1884. godine, prvi je hotel na istočnoj obali Jadrana. Ono što je jako zanimljivo, za to doba hotel je izgrađen u svega 10 mjeseci i on je prvi objekt koji je značio izgradnju i stvaranje lječilišta na obali Jadrana. Pitali smo gospodina Gorana u kojem smjeru turizam u Opatiji ide u budućnosti. Pa turizam u Opatiji ide u onom smjeru u kojem je na početku i razvojem Opatije zamišljen, na jedan cjelogodišnji turizam koji u razdoblju zime nudi gostima opuštanje uz blagu klimu, naravno uz korištenje wellness tretmana i wellness ponude hotela. Zatim se tu znači manifestacije koje obogaćuju njihov boravak. Primjećujemo da sve više i više sportaša dolazi ovdje tako isto tako na pripreme. Zatim znači kroz godinu gosti dolaze kako bi uživali u blagodatima Opatije i posjetili naše brojne manifestacije, opustili se uz more, a ljeto je naravno kao i uvijek kod svih za kupanje i odmaranje. Izgradnjom predivne sportske dvorane je i preduvjet za razvoj sportskog turizma. Je, svakako. Sportska dvorana je jedan vrlo bitan element kako bi u privlačenju sportskih manifestacija. Mi smo jako zadovoljni što dvorana svojom funkcionalnošću zadovoljava sve kriterije za međunarodna natjecanja, tako da već do sada smo ugostili nekoliko takvih natjecanja. Evo, prošle godine održano je europsko prvenstvo u skater hokeju, znači rolanje, hokej na rolama. Isto tako, eto, ovaj turnir u karateu je jedno od natjecanja, samo jedno u nizu od natjecanja koja se održavaju u sportskoj dvorani i primjećujemo već od izgradnje dvorane zadnje dvije godine gotovo svaki vikend ima neko natjecanje koje je značajno za Opatiju jer obogaćuje turističku ponudu, a drago nam je i da su sportaši prepoznali Opatiju kao mjesto gdje mogu održavati svoje turnire. Sportska zajednica grada kroz svoj plan i program organizacijski i financijski prati sport, sportsku rekreaciju, kvalitetni sport, stručni rad i sportska dostignuća, najznačajnije sportske manifestacije u cilju afirmacije i popularizacije sportskih klubova kao i cjelokupnog sporta u Opatiji. Sportski savez grada Opatije osnovan je 1998. godine, danas on broji 40 članica, 40 klubova. Imamo preko 1200 registriranih sportaša, a sa rekreativcima to je par tisuća sportaša i rekreativaca. Jako smo ponosni na rezultate koji se ostvaruju. Tu moram izdvojiti Karate klub Opatiju definitivno, koji su najtrofejniji klub, koji najviše medalja donosi. Ne prođe jedna godina u proglašenju najboljih sportaša grada Opatije i kod primanja gradonačelnika, kada se nagrađuju najuspješniji sportaši po nekakvim rezultatima, da Karate klub Opatija u tome ne učestvuje. Tu imamo svakako jedriličare, tu imamo naše streljaše, streljački klub DVD Opatija,
Znači, imamo grad koji smo stvarno grad i sportski savez koji je ponosan na rezultate koji se ostvaruju u sportu. Slika sporta se promijenila izgradnjom ove velebne, preljepe dvorane. Što ona zaista znači za vaš grad? Pa čujte, to je ona jedna prekretnica koja se desila 2013. godine. Izgrađena je sportska dvorana koja se čekala punih 40 godina i za sport to jako puno znači. Krenimo od današnjeg turnira koji konstantno raste po broju učesnika i po broju klubova koji dolaze. Upravo iz jednog razloga, imamo infrastrukturu, imamo mogućnost za razvoj manifestacija, imamo mogućnost za razvoj sporta. Preduvjet za razvoj sporta je sportska infrastruktura. Zato je naš sljedeći korak uređenje nogometnog igrališta u Opatiji, ozbiljan projekat u koji krećemo sigurno i bar pronalazak lokacije u prostorno-planskoj dokumentaciji za izgradnju budućeg bazena, unatoč činjenici da je nepunih 10 km dalje kompleks Kantrida, bazenski kompleks. Mislim da grad Opatija mora imati, ima svoj vaterpolo klub, ima svoju djecu, oni moraju imati negdje gdje će se učiti i plivat, gdje će vaterpolisti moći trenirati, gdje će biti imati svoje navijače, svoje građane. Organizacija 18. međunarodnog karate turnira ima veliku važnost za grad Opatiju, a također i za Primorsko-goransku županiju. Naša županija, možemo reći da je registrirano i aktivno 25.000 sportaša i prema istraživanjima koji smo obavili za potrebe izrade strategije razvoja sporta Primorsko-goranske županije koja je usvojena prošle godine na županijskoj skupštini, možemo slobodno reći da nam je i sportska rekreacija izrazito u usponu. Županija nam broji 26 strukovnih županijskih saveza plus savezi sportske rekreacije, školskog sporta, sveučilišnog sporta i sporta invalida. Zajednica sportova okuplja sve te strukovne saveze, to su članice naše i mogu slobodno reći da nas županija dobro prati preko programa javnih potreba u sportu. Ovakvih turnira u našoj županiji ima 4 godišnje koje su izrazito masovne i plus još Croatia Open koji se organizira isto jedanput godišnje u našoj županiji. Sportski radnici Opatije, poglavito karate kluba Opatija, veoma su vrijedni i to već dugi niz godina turnir koji već ima tradiciju u Opatiji. Čini mi se da je domaćin rekao da je ovdje zastupljeno oko 430 natjecatelja. To nas kao županijski savez ispunjava zadovoljstvom. Jako je puno mladih i zbog toga smo izrazito zadovoljni. 18. međunarodni karate turnir predstavio je gospodin Dragutin Galina, glavni trener karate kluba Opatija, izbornik hrvatske ženske reprezentacije. Gospodin Dragutin je nositelj crnog pojasa 6. dan i 8 puta je dobitnik nagrade grada Opatije za najuspješnijeg trenera. Ovo je 18. po redu međunarodni karate turnir Opatija Cup 2017. Na turnir se javilo 430 natjecatelja iz 51 kluba i 4 države, znači došli su nam susjedi iz Slovenije i Bosne i Hercegovine i Italije. Turnir je svake godine sve bolji i bolji, sve jači i jači, iz razloga što nam cirka 50 natjecatelja svake godine dođe više, tako da u zadnje 2-3 godine taj turnir raste i brojčano, a možemo reći i kvalitetom, tako da je dosta tu kvalitetnih natjecatelja, imamo tu i nekih reprezentativaca koji će nastupati u juniorima i mlađim seniorima, a i u kadetima. I suci su veoma kvalitetni, mi volimo imati na turniru kvalitetne suce, upravo zbog toga da bi bilo suđenje dobro, kvalitetno, da se ne bi ljudi žalili i to nam je isto jedna referenca da nam dolaze ljudi sve više i više na turnir. Tako da ove godine imamo skoro 100 ljudi više nego prošle godine. Lijepa je slika vidjeti ovoliko puno mladih sportaša u ovako lijepoj vašoj sportskoj dvorani.
Pa je, evo, to je nova sportska dvorana, ima svega 3 godine i mnogi koji su tu bili su rekli da je to jedna od najljepših dvorana u Hrvatskoj, koliko oni znaju, pogotovo recimo imali smo tu i Lijepa naša je ovdje bila, tako da je gospodin Branko Uvodić koji vodi tu Lijepu našu rekao da mu je to jedna od najljepših dvorana u Hrvatskoj, a on je prošao mnoge dvorane u Hrvatskoj. Možete nam reći u kojim kategorijama je organizirano ovaj turnir? Znači, ovaj turnir se odvija u 2 discipline, kate i borbe, pojedinačno. I u katama, znači, imamo od cicibana do kadeta, a u borbama imamo od cicibana pa do mlađih seniora. Puno mladih je uključeno u karate i ovaj sport je jako popularan u Opatiji. Gospodin Galina rekao nam je o povijesti karatea u Opatiji. Pa povijest karatea, evo koliko se ja sjećam, karate negdje 70. godina je počeo već u Opatiji, odnosno najprije je bio osnovan klub u Rijeci gdje su trenirali neki ljudi iz Opatije i Lovrana i kad su postali majstori, oni su otvorili sekciju karatea u Opatiji koja je živjela, ne bi sam točno mogao se sjetiti, 2-3 godine i nakon toga sam ja počeo trenirati karate u Opatiji i onda sam ja bio čak jedan od utemeljitelja kluba, karate kluba Opatiji, zajedno sa tim trenerom koji je u stvari prvi počeo voditi treninge karatea u Opatiji. To je bio Benčini Ćolando, zvani Nako, on je bio ujedno i prvi trener. I tako da je pomalo počeo stasati taj karate u Opatiji, tako da ima karate već dosta dugačku tradiciju, preko 45 godina je znači karate već prisutan u gradu Opatiji. I normalno, nakon Domovinskog rata sam na neki način ja postao tu glavni trener u tom klubu i pomalo smo evo došli do tih velikih rezultata koje klub sad ima. Jedan od najtrofejnijih smo klubova u gradu Opatiji, a inače smo i među boljim klubovima u Hrvatskoj što se tiče rezultata. Glavni organizator 18. međunarodnog karate turnira je Karate klub Opatija, koji je na gradskim, županijskim i državnim natjecanjima osvojio 195 medalja. Naš klub je, znači, kao što sam prije rekao, jedan od najtrofejnijih, možemo reći najtrofejniji i jedan od najmasovnijih klubova u Opatiji. Imamo 70 članova koji tu treniraju od najmanjih uzrasta pa do seniora. Ima nas 5 trenera koji vodimo svake svoje grupe. Ja kao glavni trener vodim ove normalno natjecateljske starije grupe. Ovi ostali treneri vode ostale grupe. Znači tu su, ako ih mogu nabrojiti, Monar Zlatko, Edin Jusufagić, Ivan Janković, Fredi Glavan i ja, znači nas 5 trenera, tako da dobro funkcioniramo, dobro radimo, a to pokazuju i naši rezultati. Ne? Tako da, evo, ne znam šta bi još mogao dalje reći. Koliko je sport karate popularan u vašem gradu, govori puno nagrada koje ste dobili. Vi osobno kao trener, nagradu grada Opatije, a također vaši sportaši i klub. Pa je, evo, svake godine mi po nekoliko nagrada dobivamo kad se radi o proglašenju najboljih sportaša grada Opatije. Naš klub ima obično minimum 4-5 do 6 nagrada. Imali smo već mnogo puta najbolju sportašicu grada, imali smo najboljeg sportaša grada. Ja kao najbolji trener sam bio isto proglašen već više puta. Pa imamo onda u mlađim uzrastima proglašene najbolje juniorke, kadete, kadetkinju, juniorku, ekipu, kadetsku, juniorsku, seniorsku. Tako da, evo, tih priznanja od grada jako puno dobivamo. A imali smo već i sportaša, odnosno sportašicu županije. Znači, imali smo juniorku, najbolju u županiji. Uglavnom, ja sam bio isto najbolji, najuspješniji trener županije, proglašen isto jedne godine. Tako da imamo puno tih nagrada i priznanja od samog grada Opatije, ali i od županije. Azra Saleš je članica karate kluba Opatija, koja na državnim i međunarodnim turnirima i natjecanjima osvojila niz medalja i pehara, a nekoliko puta proglašena je najboljom sportašicom grada i Primorsko-goranske županije.
Kako je to sve počelo? Idemo malo u povijest i kako ste vi zavoljeli karate i počeli se baviti ovim sportom? Pa evo, počelo je davne 1994. godine. Inače, moj tata je trenirao karate i zahvaljujući njemu prvenstveno sam i zavoljela ovaj sport. Zajedno sa sestrom sam eto te davne godine počela trenirati i mogu reći da moga oca nije bilo, koji nas je trenirao u najvažnijim godinama razvoja. Mislim da ne bi bilo ovako uspješna danas koliko jesam. Nakon te početne zainteresiranosti, što se dogodilo sa vašom karijerom, kako je to krenulo dalje? Pa evo, na sreću, bila sam, ajmo reći, uspješna u trenucima kada sam morala, tako da krene jedna bitna medalja, druga, onda vas to dalje motivira za daljni rad. Broj medalja samo raste i naravno samim tim ostajete u tome i zavolite taj sport. Odlično ste radili u klubu i taj rad se prepoznao na višem nivou gdje ste ušli u reprezentaciju Hrvatske. Tako, evo, ja imam isto tako sreću, voljela bih naglasiti što sam u karate klubu Opatija. Moj trener u klubu je ujedno i moj trener u reprezentaciji, tako da prepoznaje, zna moj rad, zna što meni odgovara i na temelju toga odgovaraju mi njegovi trenzi i naravno da je to samo plus i u daljem radu na reprezentativnom nivou. Možete analizirati malo sebe, u čemu ste najbolja, što bi trebalo još poraditi da bi bila bolja? Pa evo, ja vjerujem da je u karateu, što mi kažemo, glava broj jedan, kao i u svakom sportu naravno, ali taktika je ovdje izuzetno bitna. Pored toga što je moja nožna tehnika prepoznatljiva, evo, možda bi na rukama mogla malo poraditi, u tome baš nisam toliko dobra, ali evo, ajmo reći da je noga i naravno taktika da su broj jedan. Koji su to rezultati koje ste postigli na državnom nivou, odnosno u reprezentaciji? Pa evo, zajedno sa ekipom osvojili smo 2 zlata na europskim prvenstvima, imamo broncu, 2 bronce, znači na svjetskom i na europskom, imamo srebro sa svjetskog i europskog, jedino nam još zlato sa svjetskog prvenstva nedostaje, pa eto, nadamo se da ćemo i to uspjeti. Možete nam reći svoje impresije s ovog 18. međunarodnog turnira u karateu ovdje u Opatiji? Jako sam zadovoljna, evo, vidi se napredak, nikad ovoliko natjecatelja koliko je sad. Ja se sjećam, još ja sam kao mala nastupala na ovom turniru i stvarno je uvijek bio na izuzetnom nivou. Organizacija je fantastična i stvarno, evo, kad gledam ovu mladu djecu, jako sam zadovoljna što ovakvi turniri postoje i što im dopuštaju da se grade dalje. Prioritet u radu kluba je okupljanje mladih i njihovo uključivanje u karate sport. Mlade sportaše iz ovog kluba predstavio nam je njihov trener. Pored mene vidite ovdje nekoliko selekcija iz našeg kluba. Znači, imamo od najmlađih selekcija pa do ovih najstarijih. Znači, treninzi se odvijaju u ovoj dvorani 5 puta tjedno. Za najstarije i za ove mlađe imamo 3 puta tjedno treninge. Imamo ovdje i nekoliko reprezentativaca u borbama u starijim uzrastima. Danas na našem turniru nastupilo je 20 natjecatelja naših. Znači, najmlađi su nastupili u katama, ovi naši početnici, nekima je danas i prvi put i ovi stariji nastupaju u borbama. Do sada, znači, pošto je turnir još uvijek u tijeku, osvojili smo nekoliko medalja, ali to još nije sve za danas jer imamo još dosta natjecatelja koji nisu odradili svoje borbe, tako da čekamo krajnji rezultat. Znači, klub sudjeluje na većini turnira u Hrvatskoj. Skoro svaki vikend smo, znači, na nekom turniru. Trenutno se pripremamo za državno prvenstvo za naše najmlađe koje se odvija 1. 2. 4. u Ivankovu. I tako da su ovo sve, znači, pripremni turniri za državno prvenstvo. Znači, naše najmlađe grupe kreću sa osnovnim karate tehnikama, karate školom. Trenira ih trener Zlatko Monar. Nakon toga dolaze kate i početne borbene tehnike koje trenira trener Ivan Janković. U sljedećoj grupi su, znači, već ovi, imamo učenike i mlađe kadete koje treniram ja, to su, znači, već uglavnom samo borbe rade. I najstarija grupa, znači junior i senior, grupa trenera Dragutina Galine, oni, znači, rade samo borbe i tu su, znači, i naši reprezentativci. Na turniru u Opatiju došli su mladi sportaši s otoka Krka, koji su nestrpljivo čekali da stanu na tatami i pokažu kako se kod njih kvalitetno trenira. Ovo je dio natjecateljske ekipe karate kluba Krk Croatia. Krk Croatia djeluje već 10 godina na otoku Krku
i to u Krku, Puntu, Malinskoj i Njivicama. Imamo nekoliko grupa, počinjemo od karate vrtića, karate škole, natjecateljska ekipa i rekreativna grupa. Najavio bi ovim putem 27.5. 10. Krk Kup koji će se odvijati u Malinskoj. Evo ga, danas se nalazimo na 18. Opatija Kupu, ovo je zaista jedan kvalitetan turnir, svake godine napreduje kako kvalitativno tako i sa brojem natjecatelja i nadamo se da ćemo na ovom turniru polučiti dobre rezultate. Predstaviti ćemo vam opatijske kukale koji su na svoj specifičan način počeli slaviti novu godinu još 2004. godine, te su do danas prerasli u velike turističke promotore grada pod Učkom, pa je njihovo zimsko kupanje uključeno i u službeni kalendar događanja tijekom adventa u Opatiji. Krenulo je pre 13 godina, kako se kupamo ovdje skoro 3 desetljeća na ovoj puntici po ljeti, pa od našeg prijatelja Gorana Brozovića, najstarijeg od nas, krenula je ideja da se počnemo kupati cjelogodišnje kupanje. I tako smo malo po malo počeli i nastalo je tako puno, 13 godina. Šta da vam kažem, opatijski kukali, to je domaći način. Koliko se puta okupljate tjedno, mjesečno? Pa, uglavnom vikendom. Svi rade, to je vikend. Recimo 40 puta u toj zimskoj sezoni kupanja od 1.11. gdje računamo do 1.5. Evo, tako je to nekako. Ali imate i originalne kupače kostime, pa nam malo recite nešto o njima. Kupači kostimi su replika starih kostima sa početka 20. stoljeća, znači želimo promovirati taj kupališni turizam koji je došao za vrijeme Austro-Ugarske, koji su donijeli stranci, gospoda iz ondašnje Srednje Europe, jer se domaće stanovništvo nije kupalo. Tadašnja moda je bila takva da smo bili potpuno pokriveni, pa evo na ovaj način malo promoviramo jedan starinski duh i život toga doba. Družimo se tu već skoro 13-14 godina, više zbog društva, razonoda i kupanja, kao što je rekao moj sugovornik, više je ugodnosti, jer more je zbilja, dok čovjek ne proba, ne može osjetiti tu čar i to zadovoljstvo koje ti čini kad uđeš u vodu, a pogotovo kad je malo hladnije, jer te zbilja osvježi. I sve one probleme koje si imao, ne znam, prethodno umor, neki stres, kad uđeš u vodu i dok se kupaš i plivaš, ti zaboraviš posle na to. Donosimo vam pregled pobjednika pojedinačno i ekipno s 18. međunarodnog karate turnira u Opatiji. Kod juniora prvo mjesto osvojio je Igor Vrban iz karate kluba Velika Gorica, a kod juniorki prvo mjesto i zlatnu medalju osvojila je Laura Fučik iz karate kluba Rijeka. U kategoriji mlađi seniori najbolji je bio Filip Barač iz karate kluba Zamet Rijeka, a najbolja kod mlađe seniorki bila je Nika Deša iz karate kluba Croatia Rijeka. Svi pobjednici po kategorijama dobili su od sponzora Karate Shop Pokon Bon od 500 kuna u karate opremi. Najuspješniji klub bio je karate klub Kastav, drugi karate klub Krk Croatia, a treći karate klub Delta Rijeka. Čestitke karate klubu Opatija na odlično organiziranom turniru te svim natjecateljima, sudionicima i volonterima na velikom trudu koji su uložili u ovaj veliki sportski spektakl. Poruka je svih, vidimo se sljedeće godine na 19. međunarodnom karate turniru Opatija Cup 2018.